Dragi učenici, srdačan pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika. Ja sam Ivančica Šebalj, profesorica hrvatskog jezika. Kao dio ovomjesečne teme, po imenu te poznajem, danas ćemo učiti nominativ. Da vidimo što nas očekuje na današnjemu satu. Danas ćete određivati imenicama gramatička obilježja, rod, broj i padež. Objašnjavat ćete službu nominativa u rečenici. Pravilno ćete rabiti nominativ u govorenju i pisanju. Provodit ćete glasovne promjene u riječima. Pisat ćete u skladu s usvojenim gramatičkim i pravopisnim pravilima. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, pribor za pisanje i računalo s pristupom internetu. U bilo kojem trenutku video lekciju možete zaustaviti i vratiti na početak ili pogledati samo jedan njezin dio ponovo ako vam možda nije bio potpuno jasan. Opišite u kratkim rečenicama situacije sa slike. Što radi dječak na ovoj prvoj slici? Dječak pravi snješka. Što prikazuje druga slika? Otac vuče sanjke. A treća slika? Djevojčica se sanjka. Postavite pitanje na koje odgovor može biti prva riječ u rečenici. Dječak pravi snješka. Kako ćete postaviti pitanje da bi odgovor bio dječak? Tko pravi snješka? Dječak. Otac vuče sanjke. Ponovo postavite pitanje da bi odgovor bila prva riječ u rečenici. Tko vuče sanjke? Otac. Djevojčica se sanjka. Tko se sanjka? Djevojčica. U sva tri slučaja, u sve tri rečenice, postavljajući pitanje tko i davanjem odgovora prvu riječ u rečenici, zapravo ste imenovali vršitelja radnje, onoga tko vrši radnju. U prvoj rečenici to je dječak, u drugoj je otac, a u trećoj djevojčica. Ponovno postavite pitanje da bi odgovor bio prva riječ u rečenici. Sanjke su brze. Postavite pitanje da bude odgovor prva riječ u rečenici. Što je brzo? Sanjke. Snijeg je bijel. Što je bijelo? Snijeg. Zima je hladna. Što je hladno? Zima. U ovim trima rečenicama, postavljajući pitanje što i davanjem odgovora u obliku prve riječi u rečenici, imenovali ste nositelja osobine. Već ste učili promjenjive riječi. Podsjetite se koliko je padeža u hrvatskom jeziku. 7 ih je, točno. A na koja pitanja odgovaraju? Ponovimo zajedno. Nominativ, tko, što. Genitiv, koga, čega. Dativ, komu, čemu. Akuzativ, koga, što. Vokativ, nema pitanja, to je doziv. Lokativ, o komu, o čemu. Instrumental, s kim, čim. Prema tome, odredite u kojemu su padežu istaknute imenice. Dječak pravi snješka. Koje biste pitanje postavili da bi odgovor bio dječak? Tko pravi snješka? Tko? Pitanje tko postavljamo za živo. Druga rečenica, sanjke su brze. Koje ćete pitanje postaviti da bi odgovor bio sanjke? Što? Što je brzo? Sanjke su brze. Pitanje što postavljamo za neživo.
I jedno i drugo pitanje su pitanja za nominativ. Dakle, nominativ određujemo prema pitanjima tko za živo i što za neživo. U kojem su padežu ove dvije riječi? Prva riječ ponuđena je riječ zima. Tko ili što? Zima. Dječak. Tko ili što? Dječak. Obje riječi u rječniku su u nominativu. Nominativ je osnovni padež. U nominativu nalazimo riječi u rječniku. Dakle, polazni oblik riječi u rječniku je uvijek u nominativu. Prisjetimo se što smo do sada naučili obilježjima imenica. Što možemo svakoj imenici u rečenici odrediti? Svakoj imenici možemo odrediti rod i broj. Pa krenimo. Odredite rod i broj sa imenice u ovim rečenicama. Prva imenica je djevojčica. Ona je ženskoga roda jednine. Ova djevojčica. Druga imenica je rukavica. Rukavica je ženskoga roda u jednini. Sljedeća imenica je snijeg. Ovaj snijeg, muški rod jednine. Potom je imenica ruke. Ove ruke, ženski rod množine. Još je jedna imenica prijatelji. Ovi prijatelji, muški rod množine. I imamo još jednu imenicu rukavicu. Imenica rukavicu je u ženskom rodu jednine. A sada razmislimo, osim roda i broja, što smo još naučili određivati imenicama u rečenici. Tako je, padeže. Sada možemo odrediti i padeže. Kako određujemo padeže? Postavljanjem pitanja. Pa krenimo. Da bismo dobili odgovor djevojčica, postavljamo pitanje tko ili što je zaigran. Odgovor: djevojčica je zaigrana. To je nominativ. Prepoznajemo po pitanjima. Pala joj je tko ili što? Rukavica. I ovo je nominativ. To prepoznajemo po pitanjima. Zatrpao ju je tko ili što? Odgovor je snijeg. I ova imenica je u nominativu. Ruke su joj bile hladne. Tko ili što joj je bilo hladno? Ruke. Također je imenica u nominativu. Priskočili su tko ili što? Prijatelji. I ova imenica je u nominativu. Provjerimo je li i zadnja imenica u nominativu. Pronašli su tko ili što? Rukavicu. Ne može. Tko ne odgovara kao pitanje. Ali, budući da ste već učili padežna pitanja i padeže, vjerujem da ćete moći postaviti malo drugačija pitanja. Pronašli su koga ili što? Pitanje koga ili što učili ste kao pitanja za akuzativ. Nominativ je padež koji određujemo postavljanjem pitanja tko i što. Kao što možete vidjeti na većini imenica u ovim rečenicama. Promotrite rečenice. Na kojemu je mjestu imenica u nominativu iza prijedloga u rečenici? Dakle, sada promatramo samo imenice u nominativu. Prva je bila djevojčica. Imamo li ispred ili iza nje neki prijedlog? Nemamo.
Sljedeća imenica je rukavica. Stoji li ovdje uz imenicu u nominativu rukavica prijedlog? Ni ovdje ga nema. Zatrpao ju je snijeg. I ovdje primjećujemo da prijedloga nema. Ruke. Još jedna imenica u nominativu uz koju nema prijedloga. Zadnja imenica u nominativu u ovome dijelu su prijatelji. Također vidimo da nema prijedloga. Što možemo zaključiti? Zaključak je da nominativ nikada ne ovisi o prijedlozima. Uz nominativ nikada ne stoje prijedlozi. Prepišite zadane rečenice u množini. Junak je ponosno stajao. Dakle, prepišite ovu rečenicu u množini. Junaci su ponosno stajali. Primjećujete li neku promjenu u imenici u nominativu? Nominativ jednine bio je junak. Nominativ množine junaci. Kako je k postao c? Na promjenu glasa k na kraju riječi utjecao je nastavak i. Junak plus nastavak i junaci. Uteg je bio prevelik. Prepišite rečenicu u množini. Utezi su bili preveliki. Što ovdje imamo? Uteg, utezi. U nominativu jednine je uteg. Pred nastavkom i, g se promijenio u z. U nominativu množine imamo utezi. Orah je lupao po krovu. Prepišite i ovu rečenicu u množini. Orasi su lupali po krovu. U nominativu jednine je bio orah, koji je pred nastavkom i prešao u s. Orah u nominativu jednine u nominativu množine postaje orasi. Vidite da u sve tri riječi na promjenu utječe nastavak i. Ovakva promjena naziva se glasovna promjena sibilarizacija. Sibilarizacija je glasovna promjena u kojoj se glasovi k, g, h ispred nastavka i mijenjaju u c, z, s. Prepišite i ove zadane rečenice u množini. Pisac je volio dolaziti. Pisci su voljeli dolaziti. Što primjećujete? U nominativu jednine pisac, u nominativu množine pisci. Primjećujete da u nominativu jednine između završna dva suglasnika stoji a, dok toga istoga a u nominativu množine nema. Još jedan primjer. Bio je pravi borac. Prepišite rečenicu u množini. Bili su pravi borci. Ponovo možemo primijetiti da između završna dva suglasnika u nominativu jednine stoji a. Toga istoga a nema u nominativu množine. I ovo je jedna glasovna promjena. Nepostojani a. To je glasovna promjena u kojoj se glas a između dva završna suglasnika u nekim oblicima određene riječi pojavljuje, a u drugima gubi. Ponovo prepišite zadane rečenice u množini. Orao visoko leti. Orlovi visoko lete. U nominativu jednine orao, u nominativu množine su orlovi. Primjećujete i ovdje neku promjenu. Da vidimo još koji primjer. Muči me teška misao. Kako će glasiti u množini? Muče me teške misli.
U nominativu jednine misao, u nominativu množine postaje misli. I ovdje primjećujete glasovnu promjenu. Zamjena l sa o je glasovna promjena u kojoj se suglasnik l na kraju sloga ili riječi zamjenjuje sa o. Iz rečenice ispišite imenice. Ispišite ih u nominativu jednine. Potom ih prepišite u nominativu množine, a onda odredite i glasovnu promjenu koja se u njima zbila. Naši kućni ljubimci. Prva imenica, ljubimac. U nominativu množine, ljubimci. Glasovna promjena, nepostojani a. Valjali su se po snijegu. Imenica u nominativu jednine je snijeg. U nominativu množine, snijezi. Glasovna promjena koja se zbila je sibilarizacija. Sljedeća imenica kao po jastuku, dakle jastuk. U nominativu množine, jastuci. Ponovo imamo sibilarizaciju. Dok smo mi pravili anđele. Imenica je anđeo, u nominativu množine, anđeli. Ovdje je glasovna promjena, zamjena l sa o. Prepišite rečenice u bilježnicu, pa prepoznajte imenice u nominativu. Pocrtajte ih. Petra je skijašica. Petrin brat je hokejaš. I Petra i Marko vole zimske sportove. Zima im je omiljeno godišnje doba. Dakle, potražite imenice u nominativu. Petra, skijašica, brat, hokejaš. Petra, Marko, zima, doba. Koja imenica nije u nominativu? Kako znate da nije, odnosno kojim postupkom određujete je li imenica u nominativu? Pa naravno, pravilnim postavljanjem pitanja. Rekli smo da su pitanja za nominativ tko ili što. Ako provjerimo na ovim imenicama koje su podcrtane, svaka od njih odgovara na pitanje tko ili što. Imenica sportove ne odgovara na to pitanje. I Petra i Marko vole tko ili što vole sportove. To ne odgovara. Ova imenica je u akuzativu i Petra i Marko vole koga ili što vole sportove. Provjerite svoje znanje rješavanjem zadataka na povjesnicama. Možete kliknuti na QR kod ili možete kliknuti na poveznicu. Riješite zadatke i vidite koliko ste dobro usvojili ovo gradivo. A sada samovrednujte svoj rad. Odlučite gdje biste stavili kvačicu kao svoj iskreni odabir. Samo vi ćete znati koliko ste bili iskreni. Određujem imenicama gramatička obilježja, rod i broj. Slažete li se s tom tvrdnjom u potpunosti? Uglavnom se slažete ili znate da se morate potruditi više? Isto tako procijenite za ostale tri tvrdnje. Mogu prepoznati imenicu u nominativu u rečenici. Pravilno koristim nominativ u govoru i pismu. Provodim glasovne promjene u riječima. Odaberite jedan od ponuđenih zadataka za samostalan rad. Istražite podrijetlo riječi nominativ, iz kojega jezika dolazi, koje mu je značenje i slično tome. Svoje istraživanje oblikujte u kratko izlaganje od 2 minute, te ga predstavite razredu. Drugi zadatak koji možete odabrati je da odaberete i ispišete po 3 imenice za svaki rod i svaki broj u nominativu. Izbor je samo vaš. Bitno je da imate sva 3 roda i oba broja po 3 imenice. Ako imenice budu imale glasovnu promjenu, zapišite je. Treći zadatak je da potražite na internetu ili u zbirci pjesama pjesmu Ivana Gorana Kovačića
Pada snijeg, pada snijeg. Prepišite je u bilježnicu te podcrtajte imenice u nominativu. Dragi učenici petih razreda, bila je ovo video lekcija o nominativu. Vjerujem da ste usvojili nova znanja i da ćete ih koristiti u daljnjemu radu. Do neke sljedeće video lekcije, doviđenja.